hranu, odjeću, obuću, higijenske proizvode i sve ono što je potrebno radnici i učenici osnovne škole Dositej Obradović prikupljaju i nose svojim đacima i njihovim roditeljima čiji su stanovi uništeni u zgradi u Raškovcu u kojoj je nedavno izbio požar. Samo iz porodice Hadžić njih četvoro pohađa ovu školu i kako ističu pomoć koju svakodnevno dobijaju od radnika i učenika iz škole od velikog im je značaja. Ja se zahvaljujem svojoj razrednici. Ona je prvo mene nazvala i prvi put kada je bila teška situacija. Zahvaljujem se svojim drugarima. Ja bih se recimo zahvalio školu to jer u mene tu djeca idu u školu i stvarno su bili fair, non stop su me zvali da pitaju kako smo, kako živim i tako. I uvijek su nam ovako neke malo pomoći jer stvarno nam je sve uništeno i tako. Mislim, to zna svak, ali eto, opet da kažem, puno im hvala. Osim porodice Hodžić, u zgradi su još dvije porodice čija su djeca također učenici ove škole. Iz škole ističu da će na sve načine truditi se da pomognu svojim đacima kako bi što prije imali siguran krov nad glavom i normalne uslove za život. Mi smo se u nedjelju odmah organizovali, te smo određenu količinu hrane i odjeće i obuće skupili i odnijeli ugroženim porodicama. Obzirom da je ponedjeljak bio neradni dan, odjeljenske starješine su svoje učenike obavijestili o situaciji u kojoj su se našli njihovi školski drugari, te ih zamolili da u skladu sa svojim mogućnostima sutradan, odnosno utorak, donesu hranu i osnovne higijenske proizvode kako bi uručili ovim ugroženim porodicama. I zaista se to tako i desilo. U utorak je donesena određena količina hrane, odjeće, obuće i higijenskih proizvoda i uručena ovim ugroženim porodicama. U toku je humanitarna akcija prikupljanja novčanih sredstava za učenike i roditelje čiji su stanovi stradali u požaru. Akcija se odvija na nivou centralne škole i područnih odjeljenja, a trajeće do 5. decembra kada će porodicama biti kupljeno ono što im je najpotrebnije. Akciji se pridružila i humanitarna organizacija Humano Brdo iz Hambarina koja će se u toku sedmice sastati sa porodicama.